Boris Šprem, predsjednik gradske skupštine, je kao odgovor Vučeviću objasnio u čijoj je nadležnosti problem. Gradska skupština, prema njegovim riječima, čini sve kako bi se problemi prometa u Zagrebu riješili, no oni samo mogu predlagati rješenja, a izvršna vlast, to je i gradski uredi, te bi probleme trebali riješiti. Vjerujem da se ovo sve što ste vi ukazali, to treba riješiti. Jer nema razloga da se to ne riješi. To naprosto izvršna vlast mora, mora promptno reagirati. Dakle, e, odluku o parkiranju da tako kažem o politici parkiranja donosi gradska skupština predlaže je gradonačelnik a šta u toj odluci imate u odluci imate način da gradska skupština rješava parkirališne površine organizaciju način naplate parkiranja i nadzor nad parkiranjem organizator parkiranja je zagreb Holnik dakle on obavlja tehničke i organizacijske poslove naplatu održavanje i čišćenje nadzor nad parkiranjem vozila te druge poslove na jamparki i tako dalje e sad šta radi gradonačelnik zone određuje gradonačelnik zato mu daje ovlaštenje gradske skupštine znate što je zanimljivo prije tri godine to ovlaštenje imala gradska skupština